Ustavnog suda, čuli ste dakle, odluku o izbornih jedinica, prvo kako to komentirate, a onda evo, kakav bi bio vaš prijedlog uređenja izbornih jedinica? Odluka Ustavnog suda je očekivana. Nakon objave rezultata popisa stanovništva prije godinu dana postalo je potpuno jasno kolika je razlika u broju ljudi koji žive u potpuno izbornoj, pojedinoj izbornoj jedinici. Situacija da pravo glasa vrijedi za trećinu više u jednom dijelu Hrvatske od drugog je neprihvatljiva. Naprosto narušava dostojanstvo onih koji bi trebali birati na taj način i čiji glas jednostavno vrijedi manje. SDP je, čim su ti rezultati popisa bili objavljeni, na temelju njih izašao sa svojim prijedlogom koji je trebao urediti dvije stvari. Prije svega da pravo glasa svugdje u Hrvatskoj vrijedi isto, ali drugo, rekao bih barem jednako toliko važno i što je Ustavni sud danas adresirao, a to je da se osigura da se više ne dovedemo u ovakvu situaciju na način da se podjela izbornih jedinica izuzme iz odlučivanja Hrvatskog sabora i prepusti Državnom izbornom povjerenstvu. Da se to vodi isključivo i jedino na temelju broja birača, broja ljudi koji negdje žive, a ne na temelju toga da li ova ili ona granica više odgovara nekoj političkoj stranci. Dakle, ovo što je Ustavni sud danas odlučio, smo predvidjeli prije godinu dana, uputili smo prijedlog, on se kiseli u saborskom dnevnom redu, a vladajući po tom pitanju nisu napravili ništa.